Poštovani posjetitelji, dragi Koprivničanci i drage Koprivničanke, dobar vam dan. Veseli me pozdraviti vas na početku jedne posebne revije, ovog puta ne onih aktualnih odjevnih komada koje možemo vidjeti na ulicama u današnje vrijeme, već nešto što je sada prisutno samo na sceni ili pak u muzejima. Folklorni ansambl Koprivnica već dugih 40 godina njeguje tradiciju našeg kraja, naše Podravine, ali i ostalih dijelova Lijepe naše. U svom djelovanju etablirao se u sam vrh folklornog amaterizma, te ime Koprivnice i Koprivničko-križevačke županije, ali i Hrvatske, pronosi diljem svijeta. Danas ujedno obilježavamo i dane europske baštine, i to revijom narodnih nošnji iz fundusa folklornog ansambla Koprivnica Ruho naše najljepše. Prema UNESCO kulturna baština obuhvaća materijalnu baštinu te nematerijalnu baštinu kao što su običaji i tradicije. Dani europske baštine održavaju se svake godine od kolovoza do listopada. Ta je tradicija pokrenuta 1985. godine na inicijativu Vijeća Europe, a Europska komisija uključila se u njezinu organizaciju 1999. Cilj Dana europske baštine je osvijestiti europske građane o bogatstvu i kulturnoj raznolikosti Europe, suzbiti rasizam i ksenofobiju, kao i potaknuti veću toleranciju u Europi i izvan nje. Ovogodišnje izdanje posvećeno je temi Baština za sve, kojom se nastoji potaknuti zajedništvo, suradnja, uključivost i jednake mogućnosti za sve društvene skupine kako bi imale prilike doživjeti kulturnu baštinu. Upravo ovom revijom i primjercima najljepših narodnih nošnji iz svog fundusa, folklorni ansambl Koprivnica će ljepotom narodnog ruha pokušati približiti ovaj dio kulturne baštine svima vama, draga publiko. Narodna nošnja je prema definiciji tradicijski odjevni stil negrađanskog stanovništva u predindustrijsko doba. Obuhvaća sve odjevne predmete za svakodnevne i svečane prilike te za sva godišnja doba, pokrivala s načinom češljanja, obuću, nakit i druge vrste ukrašavanja lica i tijela te ostale dodatke. Odlikuje se pretežito jednostavnim krojem i uporabom prirodnih materijala, većinom proizvedenih u kućanstvima. Specifično je obilježje dugotrajnost oblika i nesklonost modnim strujanjima. Osebujnost i raznolikost nošnje pojedinih lokalnih, regionalnih i etničkih zajednica uvjetovana je i ekološkim razlozima, jer je nastala od sirovina koje nudi prirodna sredina tih zajednica: lan, konoplja, pamuk, vuna, svila, koža, krzno, perje i sl. I uvijek je najprikladniji odgovor na klimatske prilike. Istodobno, u njoj se zrcali povijesna sudbina te zajednice i njezini doticaj s drugim kulturama. Sastavni dijelovi nošnje isticali su obiteljski i društveni položaj pojedinca, dobnu pripadnost, zvanje i sl., a u načinu ukrašavanja prepoznavalo se shvaćanje lijepoga. Prodorom civilizacijskih stečevina, uporabom industrijskih proizvedenih materijala te iščezavanjem rukotvornih umjeća narodna nošnja postupno nestaje svakodnevne uporabe, a njezini se reprezentativni primjerci čuvaju u etnografskim muzejima i zbirkama kao dokumenti materijalne kulture minulih razdoblja. Ipak, narodna nošnja i u moderno doba ostaje prepoznatljivim simbolom nacionalnog, etničkog, regionalnog, lokalnog identiteta, korištenog osobito pri međunarodnim i društvenim i državnim svečanostima, te kao kostim pri izvođenju glazbeno-plesnog folklornog nasljeđa. Folklorni ansambl Koprivnica u svom fundusu ima bogatu riznicu narodnog ruha, kako originale, tako i vjerne rekonstrukcije, ponajviše Podravine, ali i drugih dijelova Hrvatske. Neke od najljepših primjeraka prezentirati ćemo večeras i na taj način približiti vam rad i djelovanje folklornog ansambla u posljednjih 40 godina. Sve primjerke narodnih nošnji ansambl je prikupljao kroz godine, odlazeći na teren i kupujući od žena koje još danas njeguju umjeće izrade narodnog ruha određenog kraja. Pa stoga krenimo u šetnju hrvatskom tradicijom i ljepotama kulturne baštine Lijepe naše. Kroz svoje djelovanje članovi ansambla s ponosom nose naše domaće tradicijsko ruho Podravine. Narodna nošnja koju najčešće viđamo na sceni u izvedbama folklornog ansambla Koprivnica, ali i izvedbama ostalih ansambala Hrvatske, je narodna nošnja obližnjeg koprivničkog Ivanca. Najveća posebnost tog narodnog ruha je upravo ivanečki vez, čije je umjeće izrade zaštićena nematerijalna kulturna baština. Ljepota ove narodne nošnje ogleda se u jarkim bojama i bogatom ruhu.
Kao i u svakom dijelu Hrvatske, tako i ova narodna nošnja ima svoje razlike, ovisno nosi li ju mlada djevojka, udana žena ili starija žena. U tradiciji djevojke nisu pokrivale glavu, već su kosu plele u pletenicu. Kada bi se udale, stavljale su na glavu neko od ogleda. Tako je u Koprivničkom Ivancu udana žena motala pletenicu na kofertalin i pokrivala ju s poculicom, koja je također posebna po tipičnom vezu na koju se stavlja mašna naziva pantun. Udane žene uz poculicu su nosile i prsluk, kožulac. Ivanečki tibeti prema boji karakteriziraju i dob žene ili pak prigodu u kojoj se nose, a njihova posebnost su bogate vunene franđe, štranci. Starije žene su na sve oblačile i kratke kaputiće, tušlinke, te na glavu vezale marame. Muškarci uz gače širokih nogavica i košulju nošenu preko pojasa još odjevaju kratke prsluke, a zimi i kratke kapute, menteše. U Podravini, ali i većem dijelu sjeverne Hrvatske, muškarci osim bijelih hlača, odnosno gača, mogu nositi i crne hlače. Ova svečana nošnja odjevala se u posebnim prigodama, no podravski narod je u svojim radnim danima, posebice u ljetnim poslovima poput žetve, imao i svoju radnu verziju nošnje koja je nešto ugodnija i laganija. Ova nošnja je prilagođena za više temperature, praktična za rad, pa djevojke imaju nekoliko frtuna koji imaju i svoju praktičnu funkciju. Marame na glavi vezale su često puta i kako bi se zaštitile od sunca. Tijekom svojega dugog trajanja nošnje hrvatskih seljaka bile su podložne različitim utjecajima susjednih kultura i odjevanju viših društvenih slojeva. Kao i ostala Hrvatska, tako se i Podravina veoma razlikuje u narodnom ruhu pojedinog sela. I dok su Ivanjke zadržale bijele suknje od platna, u neke dijelove Podravine je došlo industrijsko platno, pa su žene počele nositi tipične plisirane suknje. U većini Podravine te suknje sežu do gležnja. Nošnja koju vidite je nošnja mjesta Ždala, koja svoj utjecaj vuče iz susjedne Mađarske, pa je tako i suknja nešto kraća uobičajena. Jako dobro moje, kakvo se, senjica senjala, kakvo se, senjico senjala. Zvuk Podravine donijela nam je naša solistica Ela. A stanovnici Hrvatskog Zagorja nisu odoljeli utjecaju svojih susjeda, pa tako u narodnom ruhu Zagoraca možemo prepoznati i neke elemente slovenske tradicije. Naravno, i u Zagorju imamo više varijanti zagorske nošnje i svako mjesto nosi neki svoj specifičan detalj. Nošnja koju sada vidite je nošnja iz mjesta Klanjec, a karakteriziraju jednostavnost i čiste linije. To je svečana nošnja koja se nosila krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Već nakon Prvog svjetskog rata nošnje su brzo mijenja da bi nakon 1945. godine u potpunosti bila zamijenjena građanskom odjećom. I muška i ženska praznička nošnja šivala se od najtanjeg domaćeg materijala. Odlikovala se bijelinom i jednostavnošću, što je daje sklad i stilsku ljepotu. Zajednička karakteristika svih ženskih narodnih nošnji Hrvatskog Zagorja su falde na suknjama. I u Hrvatskom Zagorju je djevojka nosila kosu pletenu u pletenicu, ukrašenu crvenom mašnom, a članica ansambla koja nosi tu vrstu nošnje na sebi ima bjelinu razbijenu crnim frtunom s našivenim ružama. Naša članica ovdje nosi bijelu haljinu s frtunom i bluzom, a kao i kod muškaraca, tako i u ovoj varijanti, žene nose kožni remen koji je poseban ukras ovoj nošnji.
Mušku nošnju karakterizira osim remena i crni prsluk, koji na sebi ima našivene ukrase. Sada se selimo na drugi kraj Hrvatske, u Baranju. Kao i u svim krajevima Hrvatske, tako i u Baranji je nošnja zrcalo unutrašnjeg života seljačkog društva, stvarana stoljećima u datim ekonomskim uvjetima. Nošnja je tvorevina neke kulture, no i njezin sastavni, nezaobilazni dio sveukupnog životnog sklopa podložan promjenama. Na prostoru izloženom stoljetnim pritiscima susjeda, drugih naroda, druga kultura, druga etika, upravo je osebujno narodno ruho baranjskih Hrvata najbolji dokaz zdrave svijesti i čvrstog narodnog identiteta. Međutim, čak i na tako skučenom zemljopisnom položaju, nošnja koja općenito nosi značajke panonskog etnografskog područja ne predstavlja jedinstvenu cjelinu, već se dijeli na dvije poznate skupine, podravsku i podunavsku Baranju. Primjeri koje možete vidjeti na sceni spadaju u podunavski tip baranjske narodne nošnje. Izraditi narodnu nošnju doista nije bilo lako i za to je trebalo puno sredstava, truda i vremena. Priskrbiti velike količine platna, izraditi odjeću uz obilni ukras zahtijevalo je od baranjskih Hrvatica posebnu nadarenost i smisao za sklad, te prilagodljivost uvijek nadolazećem novom. Vješte i vrijedne ruke, sklad motiva i boja s naglašenom željom za živopisnošću proizvele su vrlo slikovitu nošnju, čiji je prvi i najsnažniji dojam da se Baranja šareni. To šarenilo možete vidjeti i na ovim primjercima koje nose naši članovi, a jedan primjerak baranjske nošnje imam i ja na sebi. Oglavlje koje nosim je oglavlje djevojaka, a kapica koju nosi članica ansambla je pokrivalo koje nose udane žene. Tu su i dva tipa muške baranjske nošnje, a kao što možete primijetiti, boje ne nedostaje ni kod muških primjeraka narodne nošnje. A sada selimo blizu opet naše Podravine, u Međimurje. Međimurski narod u većem dijelu svoje povijesti ima izražene migracije, a cijelo to vrijeme s čežnjom su pjevali o svom kraju. Upravo iz tog razloga se u međimurskoj nošnji primjećuje jača povezanost s prostorom Srednje Europe, odakle su preuzimali neke utjecaje. To je osobito vidljivo u izboru materijala za žensku odjeću, pa je bluza izrađena od fine tvorničke tkanine markizeta ili organdija, a pregača od tamne svile. Preko bluze su žene prebacivale veliku kupovnu maramu s cvjetnim uzorkom, te su obuvale visoke cipele na vezanje. Glavu su pokrivale kapicom, poculicom, napravljenom od tila, tanke šupljikave tkanine, po kojoj su izvezle ukrase raznobojnom bunicom. Narodne nošnje u Hrvatskoj odlikuju se materijalnom raznolikošću i brojnošću oblika i upravo su primjer tradicijske pojave žilave opstojnosti. Još u prvim desetljećima 20. stoljeća hrvatsko se seljaštvo stilom odjevanja očigledno odvajalo od ostalog kućanstva, a sporadično se nošnja, osobito ženska, održala do sredine stoljeća. Taj je stil proizlazio iz tadašnjega seljačkog načina života, pa je bio određen mnogim njegovim segmentima, ali i prilagođen njegovim potrebama. Dok su za prijašnja razdoblja podaci prilično oskudni, pouzdano se zna da je 19. stoljeće bilo doba najintenzivnijeg razvoja seljačke odjeće na tlu Hrvatske. Bogatstvom oblika, kolorističkim skladom i dekorativnom istanščanošću nošnja je dosegnula visok domet u narodnom stvaralaštvu i predstavljala je autentično hrvatsko kulturno dobro. Velika množina oblika, koja se razlikuje od sela do sela, može se svrstati u nekoliko osnovnih tipova proizašlih djelomice iz prirodnih obilježja pojedinih hrvatskih područja, osobito klime i tla, te prevladavajućih grana tradicijskog gospodarstva. Tkanine i ostali odjevni materijali bili su većinom posljedkom domaćega poljodjelstva, pa se od lana i konoplje s plodnih ravničarskih oranica proizvodilo platno, a od vune ovaca s planinskih i jadranskih pašnjaka sukno. Na muškoj nošnji Međimurja vidljivo je kako pripada panonskom tipu odjeće koji karakteriziraju platnene široke gaće, odnosno hlače, i platnena robača, odnosno košulja. Na robaču se navlačio crni prsluk. Muška košulja i prsluk razlikuju se od većine narodnih nošnji Hrvatske zbog drugačijeg kroja, odnosno drugačije kragne, takozvane ruske kragne. Kao obuća služile su crne čizme, a glava se pokrivala crnim škrljakom.
sada se ponovno selimo na ravnicu. Jedna od najraskošnijih narodnih nošnji u Hrvatskoj zasigurno je narodna nošnja Slavonije. Iako se, kad je o Slavoniji riječ, može govoriti o narodnoj nošnji gotovo svakog sela ili barem župe, jer na tom nekad bogatom području svako selo je imalo svoja obilježja koja su se isticala u nošnji, ipak nošnja ima i zajedničke karakteristike. Bogat vez, uglavnom cvjetnih motiva, falde i bogat nakit. Čim se u kući rodilo žensko dijete, ili kako Slavonke kažu dite, počela se pripremati i nošnja. Cura bi se ponovila s nekim komadom narodne nošnje svake godine, obavezno za Kirvaj, za Uskrs ili za Božić. Nošnja se nosila u nasljeđe ne samo od mama, već i od baka, tako da su bogate cure imale po nekoliko desetaka nošnja. Nošnja koju možete vidjeti je nošnja Brodskog Posavlja, takozvana vezenka. Ovaj kraj je poznat po izvanrednom bogatstvu narodnih rukotvorina, od kojih valja spomenuti zlatovez, šlingu, svilovez, sunčane čipke i takozvane motive hekleraj, nec, tkanje. Narodne nošnje ovog kraja pažnju plijene svojom raznolikošću forme, kreativnošću i umjetničkim izričajem u izradi, a nadasve u očuvanosti autentičnog odjevanja Hrvata u ovom kraju. Brodsko-posavsko ruho pripada tipu panonskih nošnji koje karakterizira upotreba bijelog platna za temeljnu odjeću. Do sredine 19. stoljeća bilo je to laneno platno proizvedeno u seoskim domaćinstvima, a kasnije, s jačanjem ekonomske moći sela, sve više dolazi u upotrebu i pamučno platno proizvedeno u domaćoj radinosti ili kupovano. Istočno Brodsko Posavlje jedna je od rijetkih regija u Hrvatskoj gdje se i dan danas mogu zateći živući stanovnici koji nose narodnu nošnju kao svakodnevne odjevne predmete, a formu narodne nošnje prilagođavaju sadašnjem vremenu, koristeći suvremene materijale i načine izrade, ali i zadržavajući autohtoni izgled. Muškarci u Slavoniji su nosili nešto jednostavnije narodno ruho, no također su držali do ukrašavanja. Muške košulje redovno su bile ili izvezene zlatovezom ili šlingane na određenim dijelovima. Ono što je glavna karakteristika slavonske nošnje je tkanica koju nose i muškarci i žene. Tkanica je tkana traka u funkciji pojasa koja je u posljednje vrijeme obično crvene, bijele i plave boje, te su njome muškarci opasivali struk preko košulje, a žene povezivale suknju, odnosno rubinu i košulju. Drugi tip ženske nošnje koju možete vidjeti je narodna nošnja vinkovačkog kraja. Također ju karakterizira bogatstvo veza. Udane žene uvijek su nosile maramu na glavi, a ovdje je tip frizure s uvojcima, toknama koji su se učvršćivali mašću i šećerom kako bi imali čvrstoću i sjajnu. Od nakita u Slavoniji je cura prvo dobivala minđuše, a kasnije dukate. Što bogatija cura, to više dukata. A kako su i dukati išli u miraz kad se cura udaje, to su isti značili da se pokaže imovno stanje djevojke i obitelji, odnosno bogatstvo koje će donijeti u kuću gdje se udaje. U selu se točno znalo koliko cura ima malih, a koliko velikih dukata, a neke su imale čak po 3 reda, odnosno 99 dukata oko vrata. Bunjevačka ženska ruha jedan su od najistaknutijih simbola identiteta Bunjevaca i kako kažu, točno se po ruhu znalo koja je žena Bunjevka među drugim ženama. Na svoja ruha Bunjevci su i danas veoma ponosni i rado ih u prigodnim situacijama kao što su prela ili različite druge kulturne manifestacije pokazuju u javnosti. Kada govorimo o narodnoj nošnji bunjevačkih Hrvata, ponajprije moramo ukazati na poljodjelstvo i stočarstvo, koji su se u ovim krajevima razvili u osnovne gospodarske grane. Primarne biljke od kojih su se proizvodile sirovine za izradu tkanina, a koje su se mogle uzgajati na plodnom prostoru Panonske ravnice, bile su lan i konoplja. Do samoga kraja 19. stoljeća one su redovito uzgajane, a žene su po domaćinstvima izrađivale pređe i tkanine. Usporedbom tkanina, izrade i naziva pojedinih dijelova odjeće može se uočiti povezanost bunjevačkih Hrvata s pučanstvom šireg hrvatskog područja, i to osobito u prepletanju glavnih osobitosti ruha panonskog i dinarskog područja. U vremenu kada je starovinsko ruho još bilo u uporabi, pojavljuju se i novi oblici tkanina, dekorativnih elemenata i krojnih dijelova koji su se kao takvi nastali pod utjecajem novih, promijenjenih društvenih okolnosti. Pojava svilanih ruva, kao i onih bogato ukrašenih šlingom, znak su utjecaja građanske mode i uporabe novih industrijskih materijala.
U bijeli vez se ubraja sve što se veze na platnu i bijelim pamučnim koncem. Tu se ubrajaju punjeni vez, prutke, lančani vez, šupljikasti, brid iglom, križići itd. U ovu skupinu spada i šlingeraj, kojeg možemo i ovdje vidjeti. Od odjevnih predmeta najčešće su se vezle košulje, bijele suknje i keceljci. Jedan takav šlingani primjerak nosi i naša članica. Dio nošnje koji se ne pojavlja u većini krajeva, a kod bunjevke je jako važan, te doprinosi raskoši bunjevačkog ruha je turnir, kojeg vi sad ne možete vidjeti jer je on ispod suknje. Ali cure su ga vezivale preko donjeg dijela košulje, a uloga mu je bila da se suknje koje se oblače na njega bolje i ljepše oblikuju. Suknje su se potom uskutnjakom nabirale i kao tako namrskane podvezivale se ispod turnira, pa zato imamo ovako lijepu širinu. Jedna od značajnih osobitosti ženskog bunjevačkog ruha bila su i svilena ruva, koja su u modu ušla pojavom tvornički izrađene svilene tkanine. I sama bunjevačka pjesma govori svilu nosi, a zlatom se krasi. A bunjevci govore kako se bez svilenog ruva nije mogla zamisliti o blagdanima ni siromašna, a kamoli gazdačka divojka. Još krajem 19. stoljeća tvornička je svila bila deblja, dok je početkom 20. stoljeća ona postala laganija. Važan element bunjevačke nošnje zasigurno je i igrač, koji je vremenom postao izrazita osobitost bunjevačkog ženskog ruha, dajući mu specifičnu elegantnu notu. To je tkanina širine od 15 do 20 cm, a duljine oko 3 metra koji se veže oko struka na raskošnu mašnu. Funkcija mu je prvotno bila štititi ruho od prljanja i oštećenja, ali i zadržanje oko pasa tijekom plesa. Prvotno su ga djevojke nosile samo kada su išle na igranke, dok kasnije postaje jedan od neizostavnih dijelova ruha. Po pravilu se usklađivao vrstom ruha uz koji se nosio. Uz svileno vezao se svileni, a uz šlingano ruho šlingani igrač. Bunjevke su se kitile džerdanima i dukatima. Džedan je bio kao ogrlica ili je padao niz prsa, a dukate su nosile i mučnije djevojke. Kada govorimo o muškoj narodnoj nošnji Hrvata bunjevaca, ona se tijekom vremena, poput ženske, u nekim pojedinostima transformirala. No u načelu sastojala se od košulje, gaća, opanaka i kabanice, što su ujedno i značajke nošnje dinarskog područja. No, sredinom 19. stoljeća elementi gradskog načina odjevanja, odnosno gradske mode, bivaju prihvaćeni i od strane širih narodnih slojeva. U širu uporabu ulazi šešir, hlače priljubljene uz noge takozvane čakšire i prsluk. Na noge su obuvali čizme na koje su u svrhu plesa stavljali izvečke. A kako to zvuči i izgleda, pogledajmo. I na kraju ove šetnje dijelom Hrvatske ponovno se vraćamo na naše prostore, točnije u samu nam Koprivnicu. Stanovnici Koprivnice svoje su tradicijsko ruho nosili u nešto drugačijem obliku i drugačijih materijala. Nakon istraživanja građe koja se čuva u muzeju grada Koprivnice, sačuvane odjeće iz 19. stoljeća, fotografija i modnih araka iz ostavštine obitelji Malančec, krenula je rekonstrukcija građanske odjeće Koprivnice iz polovice 19. stoljeća. To je razdoblje Biedermajera i društvenog i kulturnog procvata. Haljine od finih materijala, šantuk svile, muslina s obiljem ukrasa od čipke, vezica, vrpci i ruža. Haljina ima oblik pješčanog sata s naglašenom dimenzijom rukava. Muškarci uz hlače nose dugi sako, frak te košulju, prsluk i maštovito vezanu maramu. Istraživanje umjetničke voditeljice ansambla doktorice Nade Šešić, više kustosice muzeja grada Koprivnice Draženke Jelšić-Ernečić i modne kreatorice Vlaste Puklavec završeno je 2002. godine kada je u folklornom ansamblu Koprivnica postavljena koreografija Hrvatskog salonskog kola.
Naime, u vrijeme Ilirskog pokreta i buđenja svijesti hrvatskog naroda, intelektualci na čelu s Ljudevitom Gajom izrazili su želju za vlastitim građanskim plesom po uzoru na valcer, polku, čardaš i drugo. Željeli su stvoriti i promovirati svoj građanski ples koji bi se plesao u salonima i na dvoranskim građanskim zabavama. I kako su tada govorili, i u plesu valja pokazati da smo Hrvati. Neka svijet znade da je Hrvat svoj u svojem domu, svoj na svojoj zabavi. 1842. godine krajiški natporučnik Marko Bogunović iz Slavonskog Broda napravio je figuralni ples Hrvatsko salonsko kolo. Prvu glazbu skladao je Vatroslav Lesinski, a kasnije i Franjo Kuhač. Krajem 19. i početkom 20. stoljeća i Koprivnica je živjela aktivnim građanskim životom. Intelektualci i obrtnici družili su se u svojim kulturnim krugovima gdje su izvođeni razni igrokazi, pjevalo se i sviralo u kapelama i plesali valcer, mazurka i Hrvatsko salonsko kolo. Vjerujem kako ste se u raskoš ove građanske Koprivnice uvjerili gledajući naše članove koji nose elegantnu nošnju iz toga doba Koprivnice. I, draga publiko, vidjeli smo raznolikost narodnog ruha iz nekoliko dijelova Hrvatske. Koliko god bili različiti, sva narodna nošnja ima i svoje zajedničke karakteristike. Iako je odjeća neke seoske zajednice mogla djelovati jednoliko, ona je sadržavala i posebne dijelove kojima se označavala pripadnost određenoj dobi ili obiteljskom položaju, status i brojne druge karakteristike. U hrvatskoj tradiciji odjeća je bila izraženo sredstvo lokalnoga, regionalnoga pa i nacionalnoga identiteta. U vrijeme opće globalizacije narodna nošnja je jedno od značajnih dijelova narodnog i kulturnog identiteta. Moda se promijenila, no ljepota narodnog ruha i dalje je postojana. I na kraju možemo završiti Laverovim zakonom odjeće, odnosno kategorizacijom predmeta mode koji je objavio u svom kapitalnom dijelu 1937. godine pod nazivom O modi i ukusu u razdoblju od Francuske revolucije do suvremenog doba, a on u tome govori: ista odjeća biti će nedolična 10 godina prije svog vremena, besramna 5 godina prije svog vremena, smjela godinu dana prije svog vremena, moderna i elegantna u svoje vrijeme, otrcana godinu dana nakon svog vremena, grozna 10 godina nakon svog vremena, smiješna 20 godina, zabavna 30 godina, neobična 50 godina nakon svog vremena, dražesna 70 godina, romantična 100 godina nakon svog vremena i prekrasna 150 godina nakon svog vremena. A da je romantična i prekrasna uvjerili smo se ove večeri, a folklorni ansambl Koprivnica nastavit će i dalje čuvati tu ljepotu tradicije i našeg identiteta. Može jedan pljesak. Evo, nadamo se da ste uživali u ovoj malo drugačijoj modnoj reviji u kojoj smo vam donijeli dašak prošlosti, no upravo taj dašak sastavni je dio i naše sadašnjosti, jer kako znamo, bez prošlosti nema ni budućnosti. Hvala vam i srdačan pozdrav.